Ovo je bivši tajni agent UDBA Željko Kekić. Godinama je bio sjena Ante Kovačevića, kojega su komunisti proglasili neprijateljem broj 1, osudili ga na dugogodišnju robiju u Zenici, oduzeli mu imovinu, suprug i posao, pravo na život. Premda nije morao, Kekić je po demokratskim promjenama u Hrvatskoj sam prišao i priznao Kovačeviću kako je bio njegova sjena. To je u najkraćem siže priče o nastanku knjige Čovjek i njegova sjena. Zvuči nevjerojatno, ali je istinito. Njezino predstavljanje u Sarajevu odaslalo je niz poruka, ali i glavni upit. Dolazi li unatoč svemu vrijeme u kojem će se i u Bosni i Hercegovini progovarati o zlodjelima komunističkog sustava. Dolazi nova generacija, neopterećena generacija mladih ljudi, obrazovanih, otvorenih, slobodnih, komunikativni, koji nemaju obaveza prema prošlom sistemu, prema prošlom režimu, koji nemaju, što bismo rekli, oraha u džepu i koji će sasvim sigurno puno otvorenije istraživati taj period, raditi kroz dokumente, kroz živa svjedočenja i tražiti pravu istinu. Ova knjiga doktora Ante Kovačevića sa svim što ona unutra nosi je izuzetno veliki prilog tom naporu i toj budućnosti. Posebno emotivno u svjetlu tematike koju obrađuje Čovjek i njegova sjena govorio je predstavljač Vinko Kardinal Puljić. Zato što je, kako je naglasio, godinama kao ispovjednik slušao grozne stvari koje su osuđenici proživjeli i u zatvoru i na slobodu, a suđeni su i robijali mnogi svećenici. Ipak, kardinal ne živi u iluziji kako će lustracija u Bosni i Hercegovini ikada biti provedena. Pa ovdje je zapravo jedno dugo poznanstvo sa čovjekom koji je ovo iskusio i proživio. Drugo, mi se posebno dopalo stil kojim je on pisao. Nije s gorčinom pisao, nego iznosio je činjenice i smatrao sam da je dobro ukazati na te činjenice, a i na neki način to staro poznanstvo sam htio popratiti i ovim činom predstavljanja knjige. Imali ikakve nade da ova knjiga može biti mali znak da se ovo društvo otvara bosansko-hercegovačko za teme o komunizmu, ilustraciji i svemu drugom? Pa mislim da nećemo doživjeti brzo ilustraciju, jer znate, samo je prošlo sistem tako da su ljudi presukli košulje. Mentalitet je ostao isti i sklop mentalni se jako sporo mijenja. I iako mi kažemo da je došla demokracija, još smo mi daleko od jedne kulture demokracije, poštivanja ljudskih prava, stvaranje onako uvaženih načela suradnje. Predsjednik Hrvatskog katoličkog dobrotvornog društva Don Anto Jelić, koji je jedna od rijetkih javnih osoba u Bosni i Hercegovini, koja godinama progovara o zločinama bivšeg sustava, ponovio je kako je istina o svim zločinima preduvjet pravde i pomirenja, a to naglašava i knjiga Čovjek i njegova sjena. Jer premda je svojoj sjeni Kovačević oprostio i premda je to primjer prave kršćanske ljubavi, Kovačević, a niti jedna druga žrtva totalitarnog sustava, to ne može zaboraviti i inzistirat će na iznošenju istine sve dok su živi. Jednog dana prilazi mi udbaš Željko Kekić koji kaže: gospodine Kovačeviću, ja ne znajući da se konačno upoznamo, ja sam Željko Kekić, pauk tvoja sjena, ti o meni ne znaš ništa, ja o tebi sve, jel možemo sjesti popit kavu. I tad se počeo ispovijedati više od 5 sati na jedan vrlo živopisan način kako su me pratili od Beča do Macelja, od Macelja do Hrvatske, od Hrvatske predavali bosansko-hercegovačkoj policiji do Banja Luke, od Banja Luke do Doboja, Odžaka, tu tehnologiju praćenja, otvaranja pošte, prisluškivanja, telefonskih razgovora. I dakle, rodila se ideja tada, budući da on rekao: ja sam tvoja sjena, da napišemo knjigu Čovjek i njegova sjena, da ja moja robijaška, on svoja udbaška iskustva stavi na bjelinu papira. Dakle, ova knjiga je vapi do neba za lustracijom, za zakonom o lustraciji, jer on tvrdi u knjizi sljedeće: danas Hrvatsku nemate vi koji ste za nju robijali, nemaju je oni koji se za nju borili. Hrvatsku danas imaju, citiram ga, moje kolege udbaši,
moje kolege udbaši, dakle, koji su se uknjižili na Hrvatsku 1/1, koji nose njene okvire i koji je nikada nisu htjeli. Nažalost, nije napravljena lustracija koja je bila nužna, ne s ciljem progona i osvete, kao što su oni činili nama, nego s ciljem da oni ljudi koji su bili u KOS-u, u UDBA-i, koji su cinkarili, bezdušno montirali procese, ne mogu biti u javnom životu, ne mogu biti u politici, nego nek se bave biznisom, plaćaju uredno državi porez i amen, aleluja. Knjiga se zalaže za lustraciju. Ovo je moralna lustracija na individualnoj razini, bez zakona o lustraciji, gdje čovjek priđe vama i kaže ja sam udbaš, ja se ispričavam, oprastam. Dakle, evo, knjiga je više slojevita. Drugi dio govori o političkim zatvorenicima koji sa mnom bili na robiji, koje su tukli, maltretirali, opisuju njihove sudbine. Između njih jedan Sarajlija, Perica Milišić, fraj Ivan Turudić, Franjo Vidović i cijela plejada ljudi. Onda treći dio knjige govori o UDBA-i koja je kokala Hrvate i sve druge kao glinene golube, sve političke protivnike u emigraciji. U svakom zlu otvore se i vrata nečije dobrote, pa je Kovačević, nakon što je izašao iz zatvora i nakon što su mu sva vrata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini po pitanju zaposlenja i egzistencije bila zatvorena, radio u Ljubljani kao predavač njemačkog jezika za studente. To je ta slovenska dobrota. Također je podcrtao kako je neophodno rasvjetljavanje svakog komunističkog zločina zbog iskrenijeg suživota, a izgovori tako često u Bosni i Hercegovini kako to može unijeti samo nove razdore dolaze od onih najčešće koji još nisu prežalili totalitarni režim u kojem su tako dobro živjeli udbaši, agenti i svi koji su cinkali susjede, prijatelje pa čak i rodbinu, a napose nepoznate osobe koje su mislile svojom glavom. A zbog samo, recimo, dvije izgovorene riječi u polu šali, Jozo mafiozo, robijalo se i po 8-10 godina. Neka se to nikada i nigdje više u svijetu ne ponovi, zaključak je knjige Čovjek i njegova sjena, doktora Ante Kovačevića. Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ekstra Plus. Iz uvodnog priloga jasno vam je o čemu večeras govorimo. Ne duljimo, s nama u studiju je čovjek bez svoje sjene, trenutačno. Lijep pozdrav i dobrodošlica gospodinu Anti Kovačević. Toplo vas pozdravljam, gospođo Branka, vas i one koji nas gledaju i koji slušaju ovim povodom. Proljeće je. Kažu proljeće, ali nije onom kome u srcu ne cvjeta. Ja vjerujem da vama cvjeta, vidim po smijehu da čuvate nadu, da ste optimist, pa evo jedna ruža. Hvala najljepša. Početkom našega susreta. Hvala najljepša, dobro nam došli. Dakle, Hvala. Još jednom. Hoćemo li odmah reći Čovjek i njegova sjena? U posljednje vrijeme ste u medijskoj žiži upravo zbog knjige Čovjek i njegova sjena, premda će mnogi reći nema gospodina Ante Kovačevića, zadnjih 10 godina nema u javnosti, nema ga u Saboru, nema ga nigdje. Zašto? Pa znate, ja dok sam bio u Saboru dva mandata, govorio sam na sav glas istinu, vodeći se onom svetog Augustina, ama et fac quod vis, ljubi, čini što hoćeš. Ako govoriš, govori iz ljubavi. Ako praštaš, prašta iz ljubavi. Ako šutiš, šuti iz ljubavi. Ama et fac quod vis. Ču istinu, ljubi istinu, govori istinu, bori se za istinu. I za istinu, ja sam u jednom razdoblju moga života bio spreman, kada mi je UDBA konfisirala najljepši dio moje mladosti, bio spreman moja uvjerenja platiti glavom. Dakle, a ovo što me nema više u Saboru, znate, mediji su najzagađeniji segment hrvatskog društva. Mi, hrvatski idealisti, koji su 90-ti, poput hidrocentrala, poput rijeka zapravo koje pokreću sve hidrocentrale, mi smo se, jer smo idealisti, možda pomalo razočarali, pomalo umorili. Na naše mjesto su došli drpislavi karijeristi koji se nikad ne umaraju, nikada ne povlače i nikada ne razočaraju. Međutim, ja nisam odustao od moje borbe za istinu, pišem knjige. Jedna od mojih knjiga je svakako i ova knjiga Čovjek i njegova sjena, gdje sam sebi kao bivši hrvatski robijaš, kao znanstvenik, kao političar, intelektualac, kao Hrvat prije svega, uzeo u zadaću i sebi sam dao besu
odnosno prisegu, da ne smijem odustati od borbe za istinu dok god u Hrvatskoj ne postoji politička volja da se hrvatsko društvo suoči u ime bolje budućnosti sa svojom prošlošću i dok mi u Hrvatskoj, jer pazite, ja pripadam generaciji koja je doživjela slom velikosrpstva pod maskom jugoslavenstva. Ali ta ideja nije mrtva. Ona i danas pokušavaju oživljavati je koje kakvim deklaracijama o jeziku, što je nasilje nad hrvatskim jezikom koji je jezik Europske unije. A premda ozbiljni hrvatski pa ni srpski lingvisti koji su ozbiljni lingvisti, oni se ne bave s tim pitanjem, ali to je od jugonostalgičara, od ljudi koji jednostavno još imaju žal za Jugoslaviju. Tomu ćemo se vratiti više malo poslije. Hrvata izgubilo Jugoslaviju nego što je dobilo Hrvatsku. Dakle, ja sam odlučio pisati i staviti sve na bjelinu papira i otimati zaboravu sve hrvatske žrtve i one ljude koji su anonimni, nepoznati i nepriznati, a oni su u mojoj knjizi, oni su pobrojani u mojoj knjizi od profesora Čižeka, Kreše Nižića, Perice Milišića, Drage Pezera, Miljenka Pehara, fra Ferde Vlašića, fra Ivana Turudića, dakle svih ljudi koji su moji suputnici i supatnici, i želio sam hrvatsku žrtvu oteti zaboravu, a ujedno pozvati na uzbunu, jer nešto je se krupno desilo. Naime, mi nismo napravili ono što smo u skladu sa rezolucijama Vijeća Europe trebali napraviti, što je napravila Poljska, Češka, Slovačka, Istočna Njemačka. Mi smo morali napraviti lustraciju, jer lustracija je conditio sine qua non moralnog, gospodarskog, političkog napretka Hrvatske i hrvatskog naroda u cjelini. Možemo li stati ovdje? Može. Poštovani gledatelji, što ću ja sada? Ja kao gosta i sugovornika imam najboljeg, ako ne najboljeg, ono među najboljim oratorima u Republici Hrvatskoj. Pa se kažu, negdje sam pročitala, je li bolji Nikica Gabrić ili Anto Kovačević. Nikica Gabrić je ovaj oftalmolog, je li tako poznat, imalo je imao izleta i u politiku. Dakle, i što ću ja sada? Hoću li ja gospodina Kovačevića pustiti da samo on priča, a da moji kritizeri budu sretni što ću ja konačno šutiti, ili ćemo ipak voditi malo dijaloga? Ajdemo mi ipak voditi malo dijaloga. Ja sam za dijalog. Idemo onda ovako. Yes. Kada se na internetu ukuca Anto Kovačević ili Ante Kovačević, odmah se izbaci niz madrac. Hajdemo onda za početak to razjasniti. Dakle, koliko si u mediji pridonijeli tomu, uradili ste tisuće dobrih stvari, jedna stvar u Saboru vam se nespretno omakla i sada svugdje piše madrac, mudrac i tako dalje. Treba li uopće podsjećati na tu scenu? Znate, molim vas. Kako? Mediji su, nažalost, pored pravosuđa, najzagađeniji segment hrvatskog društva. Mediji bi trebali informirati, a ne kreirati javno mnijenje. Dobro ste rekli. Bio sam najaktivniji saborski zastupnik, sa najviše replika, ispravaka netočnog navoda i nastupa i postavljene zastupnički pitanja vladi. I hvala vam na tome. Hvala vam i na ovome komplimentu. Riječki Novi list, koji nije meni sklon, jedan od kolumnista je rekao sljedeće: voljeli vi ili ne dr. Anto Kovačević, on je poslije pokojnog Vlade Gotovca jedan od najboljih hrvatskih govornika. Nije to moja zasluga, to je Božja karizma. To su Bog dadne nekome talente, neke dadne, neke oduzme, negdje vam da više, negdje manje. Prema tome, dakle, radi se o tome. A što se tiče gospođe Vesne Pusić, ona je taj dan optužila Hrvatsku za agresiju na Bosnu i Hercegovinu, rekla za predsjednika Tuđmana kako je protjerao Srbe, kako je Hrvatska vodila genocidnu politiku prema Srbima, da su naši Hrvati u to vrijeme, Gotovina i Markač koji su bili u Hagu, da su zločinci, to sve ima u fonogramu. I nakon toga ja sam se poigrao riječima, vokal A zamijenio u U, poigrao se riječima, nisam ni slutio da će mediji do tih razmjera, do jednog apsurda, do jedne znanstvene institucije izrekao mudracu i madracu. Ja sam recimo rekao jednu stvar puno bolju, sadržajniju. Gospodo, svaka država ima svoju mafiju, a u Hrvatskoj mafija ima svoju državu.
Onda sam rekao što god više vlasti uđe u čovjeka, toliko ljudskosti izađe iz njega. Onda sam rekao, gospodo, Nijemci su izgubili rat 45, ali nisu izgubili pamet. A mi smo dobili rat 95, ali smo izgubili pamet jer su stvarili ošto u krivom smjeru. Izdaja u Hrvatskoj najunosniji posao i Krist ne bi kod nas dočekao posljednju večeru nikako, jer bi ga izdali već za doručkom i tako dalje, i tako dalje. Hrvati imaju razvijenu individualnu svijest prema vlastitom džepu, a kolektivno vrlo slabu. Židovi, moramo se ugledati, jer živimo u okruženju dvije neprijateljske četničke države, onda kao mali narod trebamo se ugledati na Židove, organizirati se vojno, politički, gospodarski, ekonomski, obavještajno. Kao Židovi, oni napuštaju bogate američke fotelje, dolaze na svoj pijesak pustinju i od te pustinje prave raj. A mi od raja pravimo pustinju. Dakle, to su bile prave pouke i poruke. Ja bih bio puno sretniji radi zdravlja nacije i naroda da mediji govore o tome i o tim mojim istupima. Ali naravna stvar, njih interesiraju samo ekscesi, odnosno što njih interesira. Ako vam ne može reći da ste drpislav, da ste lopov, ako vam ne mogu reći, a naravno smetate im kao čovjek koji bez lake na jeziku govori istinu i koji niste njihov, a šta ostaje drugo, ostaje im kao najveća utjeha madrac. A ja kažem, bez madraca nema ni mudraca. Ako me madrac smeta, neka ga promijeni. Koga žulja, neka ga promijeni. Dakle, to smo, poštujete žene, dakle, uvažavate žene od vaše pokojne naravno majke pa nadalje. Tako je, tako je. Naime, pa cijela povijest Hrvatska je prožeta upravo hrvatskim majkama, hrvatskim mučenicama, hrvatskim kraljicama i hrvatske žene od naše Katarine Kosače Kotromanić. Ma ne, ja sam se zaista, mi pjesnici doživljavamo, sad ću reći, neka mi oproste vaše finije uši, mi doživljamo duhovne orgazme, za nas je riječ misteri, mi se igramo riječima, ali oni su htjeli to namjerno da prvo u fonogramu piše gospođo Pusić, vi ste stvoreni za madraca, a ne za mudraca. A ne žene kako se tako interpretira. I to se interpretira zašto? Jer optuživati koga hoćeš, kad hoćeš, zašto hoćeš i koliko hoćeš, spada u vrlo dobro poznate, prokušane, boljševičke, komunističke metode, čije se ja žrtvom bio 8,5 godina na montiranom političkom. Tu stajemo i nastavljamo ovako. Prvo ću vas pitati ono što su mi ljudi rekli koji su gledali prilog, znaju o vašoj knjizi, rekli da vas pitam. Je li ovo uistinu istina? Oni znaju da je čovjek i njegova sjena. Znaju i čitali su knjigu, ali im nevjerojatno zvuči da se čovjek, bivši pripadnik UDBA Željko Kekić, vama obratio i da je zapravo to bio početak ove knjige. To je istina i samo istina. Čovjek je živ, može se provjeriti, može ga se pitati. Dokumentarac je od 55 minuta snimljen HRT, Hrvatska radiotelevizija. Snimljen je po ovoj mojoj knjizi. Dakle, on je jedan, svaka mu čast, od rijetkih 1851 udbaša koji imao snage i hrabrosti izaći u javnost, urbi et torbi, u televiziji, medijima, radiju, reći mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, činio sam zločin, činio sam grijeh, tebi, tvoje obitelji, kidnapirali smo te, montirali proces. Hajdemo za gledatelja one rijetke koji ne znaju detalje. Hajdemo reći, rođeni ste u Odžaku. Ja sam rođen u jednom mjestu kod Odžaka u Bosni i Hercegovini. Ajmo ukratko to. Prvoga dana, 21. ožujka 1952. Nije vam davno bio rođendan, sretno. Hvala vam lijepa. Odžak, dakle, klasičnu gimnaziju sam završio, osnovnu školu u Odžaku, klasičnu gimnaziju sam završio u Zagrebu, u Sjemeništu, a studij čiste filozofije, slavenske filologije, istočne europske povijesti u Beču i kao nadareni strani student imao sam stipendija austrijske vlade. U Beču sam doktorirao, pisao sam, dao sve ispite na njemačkom, doktorski rad na njemačkom, godine bio sam... To je sve prije 81. To je sve prije 81. Dobro. Godine 81. u dogovoru sa pokojnim profesorom Vladimirom Filipovićem, koji je bio dekan Filozofskog fakulteta u Zagrebu, želio sam se vratiti u svoju domovinu. Jeste li bili oženjeni tada već? Da. Bili ste i oženjeni? I želio sam svoja znanja
koja sam stekao na Bečkom sveučilištu pomoći primijeniti hrvatskim studentima. Međutim, prije moga nastupanja na posao progovorio je bosansko-hercegovački Vox Extenebris, glas iz Tame, Duško Zgodjanin, šef UDBE BiH i po nalogu političke policije UDBE. Ja sam bio kidnapiran 18. listopada 81. i na jednom montiranom staljinističkom procesu u Doboju osuđen na 8,5 godina robije i konfiskaciju imovine. Konfiskacija imovine mi je izrečena, meni je oduzeta očeva kuća zemlja, samo zato što osuđenom licu za neprijateljsku propagandu, ako je kazna veća od 3,5 godine zatvora, može se izreći sporedna kazna konfiskacije imovine. Tako da zaista jedna drakonski sam bio samo zbog drugačijeg shvaćanja slobode. Što vam je pisalo u presudi? Što ste rekli? Što ste to uradili da zaslužite 8 godina zatvora pod navodnicima? U presudi je pisalo da je, evo ga, dr. Ante Kovačević u Bečkoj kavani Aida poslije jedne mise Kirchhoff u Beču, gdje smo se družili mi hrvatski studenti, je rekao u svom stilu, u stihu, jugovino, kriva osovino, gume vlaške, pa ideš na traške. Rekao je za komunističku partiju Jugoslavije da je SKU avangarda radničke klase koja u Njemačku poslala radničke mase da popuni avangardne kase. Najvećeg sina naših naroda i narodnosti nazvao je Jozo Mafiozo. Napisao je stih pjesmu Partija šaha u kojem veliča Savko Dapčević Kučar, Miku Tripala. Zauzima se za savezništvo Hrvata i Bošnjaka u borbi protiv velikosrpske imperialističke politike. Uzima se za savezništvo, zauzima se savezništvo Hrvatske, Bosne i Hercegovine i zapravo ja sam bio optužen samo prvo što sam Hrvat, što sam hrvatski mislio, osjećao i govorio. Mene je proces montiran i što jednostavno nisam pristao na suradnju. Jer zašto? Oni su nama Hrvatima nudili da budemo cinkeri, potkazivači, da pijemo krv svome narodu i pretvarali su cijelu naciju cinkere. I naravna stvar, oni ako ste znali da ste vi hrvatski intelektualac, u partiji niste bili, dijete ste sjemeništa, roditelji nisu vam bili u partizanima, mene je sve do 9. koljena bilo na pravoj strani, 41. 45. Prema tome, dakle, to su sve momenti koji, kada je u pitanju optuženi, oni vam daju tarifu, jer svi su se čudili, ja sam rekao na sudu u Doboju, ja nisam političar, ja sam filozof, legalist koji prihvaća načela legaliteta kao temelj svog postupanja. Meni je pojam slobode pojedinca, socijalnih i nacionalnih grupa bitan i imam pravo da tu slobodu shvaćam drugačije nego to čine komunisti. Ja sam rekao čak da priznam Ustav SFRJ kao temelj i argument svoje obrane, jer u Ustavu je pisalo član 140, sloboda mišljenja, govora, opredeljenja, sve do odcjepljenja. I onda sam rekao sljedeće, gospodo, pa ja se nisi marksistički u Doboju sudnici, nis marksistički pozicija ne smijem drugačije osjećati već samo Hrvatom, jer Marks kaže jezik plus kultura plus teritorij. To jedan narod čini narodom. Jugoslavenska nacija ne postoji, jugoslavenstvo ne postoji, to su samo velikosrpske maske koje će spasti do daske i spale su do daske za 10 godina. Od maske do daske. Od maske do daske. Međutim, šta god da ste pričali, niste pristali na suradnju s njima. Ne, to je ključ. Pa to je, pa to je. Oni su, pogotovo Duško Zgodjanin, oni su nudili meni novac da potpišem, nudili mi sve. I rekli su, i ti i tvoja djeca napredovat ćete u ovome društvu, mi te trebamo takav kakav jesi. Ja sam rekao da ja nemam talenta za taj pojem. Ne, doktor, takav kakav jesi, ti imaš talenta, ti si komunikativan, tebe, ti si magnet, oko tebe se ljudi lijepe i tako dalje, i tako dalje. I ovaj, naravno stvar, ja sam to odbio ne jedan put, dva put, tri put, četiri put, pet put. I onda su oni mene lijepo kidnapirali, odveli na Četničku planinu Ozren iznad Doboja. Nakon 13 dana uopće moja obitelj nije znala gdje se nalazim. I onda su me stavili u pritvor, u zatvor, u Doboj i tako su počeli sa montažom procesa. I završite u Zenici, presuda 8 godina, međutim skraćeno na... 8 godina, Vrhovni sud je potvrdio tu presudu 8,5 godina, ali u Beogradu Savezni sud je smanjio kaznu na 6 godina. I svi 6 godina odleži? Svi 6 godina u Zenici, da. Za to vrijeme supruga je sama? Ona je sama. Jeste imali dijete u to vrijeme? Tomislav, sin Tomislav. Njoj je oduzeta putovnica.
Njoj je bilo teže nego meni. Ja sam imao moje ideale i moje uvjerenja. Ja sam za ta uvjerenja bio spreman platiti glavom. Rekli ste. Jer i nisam Hrvatsku prepustio njenim ubojicama. I svi mi koji smo krsili tu šutnju od 71. do 90. koji smo davali intervjue, koji smo govorili jezike, koji smo bili... moj zločin je također bio što sam intervju koji je pokojni Marko Veselica dao njemačkom Spiegelu, Tod Krankheit Jugoslavien, zde Kroatische Frage, smrtna bolest Jugoslavije, što sam podijelio svim studentima na Filozofskom fakultetu u Beču. To je bio jedan od smrti greha. I naravna stvar, mislim... Ko pomaže vašoj supruzi dok ste vi u zatvoru i financijski... Pomažu potiho i stidljivo po noći i roditelji, moja sestra i svi drugi, jer ne smije niko zna da se njoj pomaže, jer ona je prepuštena stradanju, umiranju, nestajanju cilja obitelj, kao i Hrvata. Ta sudbina političkog zatvorenika, a još gori vam je zatvor poslije zatvora. Znate, to ima u mojoj knjizi Čovjek i njegova sjena. Mene, dakle, ja sam izdržao robiju u Zenci i nisam imao posla u Bosni i Hercegovini, nisam imao posla ne samo sa znanstvenim kvalifikacijama u Hrvatskoj, jer Hrvatska je bila staljinička, Šuvarova, Bilićeva, Baltićeva i tada ja sam bio prisiljen ići u emigraciju i bavio sam se mišlju, budući da sam doktorirao njemačkom govornom području, idem prvo u Austriju, a onda ću vidjeti gdje, da li u Njemačku, da li... Kanadu, Ameriku, Australiju, onda me pokojni Marko Veselica rekao, ako odeš, ubit ćete kao i Bruna Bušića. Znate, mi smo hrvatski idealisti, studenti imali trojicu velikana hrvatski. Dr. Franjo Tuđman, njega smo volili kao povjesničara koji je demistificirao mit o Jasenovcu, boreći se za istinu o Hrvatskoj njenoj sudbini, da tamo nije ubijeno, kako su to veliko Srbi tvrdili, 700.000, milijun i po čak, nego da je ubijeno svih skupa 65.543. To je bilo u velike ideje i mali narode i više navratno je to pisao ili pokojni predsjednik Tuđman. Voljeli ga s te strane Vladu Gotovca kao pjesnika, rasnog filozofa, hrvatskog robijaša, a Marko Veselica nam je bio zato što je najradikalnije tražio Hrvatsku državu, zato je bio i najprogodjeniji, išao je dva puta na robiju, jednom 7 godina, 11 godina, a mi mladi ljudi, idealisti, oni goli prsa jurišaju na barikade, naše su ideje pobjedile 90. Ali su, moja draga gospođo Branka, prasci ušli u naš obor i zobaju našu zob. Do dana današnjega. Oni koji Hrvatsku nikada nisu htjeli. Dobro kaže Kekić u ovoj knjizi. Hrvatsku nemate vi koji ste za nju robijali. Nemaju je oni koji su se borili, krvarili, stvarali nju. Imaju moje kolege udbaši koji je nikada nisu htjeli, a uknjižili se na nju katastarski, gruntovno, s pravom vlasništva 1/1. Nažalost, to je naša istina. I zato je meni teško kao hrvatskom robijašu, hrvatskom uzniku koji je na visokim pećima u Zenici sanjao svoju Hrvatsku poput zvijezde Repatice. I prelijepa je tada bila Hrvatska, jer je bilo o mojim iluzijama, o mojim snovima, o mojim mislima. Ali me ova njena stvarnost ubija od 26 godina hrvatske demokracije. Ne mogu se pomiriti nikako da zločini počinjene partije Tita i Jugoslavije se ne procesuiraju. Ne mogu se pomiriti nikako da najljepši trg u Zagrebu nosi ime razbojnika koji je do podne pio bolševičku votku sa Staljinom, varao ga, poslije podne britanski viski sa Čečilom, varao i njega najvećeg svjetskog utikaše. Dogod postoji trg maršala Tita. U Zagrebu mi smo mentalno duboko u Jugoslaviji. Mi smo mentalni komunisti. Nama zaista će trebati, kao što je Mojsije svoj narod vodio 40 godina kroz pustinju, treba će 40-50 godina da se očistimo tog zla. Ja sam mislio, lustracija, ovo je moralna lustracija. Ovdje se ne mire ideologije, ovdje se mire ljudi. Ljudi se trebaju miriti. To je ljudski, kršćanski i hrvatski. Jel mi odgovarate neposredno što je za vas lustracija? Evo, pojam lustracije, svi misle nekakav progon, koga progoniti, ne, kad su ideolozi mrtvi već? Ne, ideologija, tako je. Svaka ideologija je stanijel da se na tržištu broda bolje svoja roba. Lustracija znači, ako si bio udbaš, kosovac protiv hrvatske države, za Tita partiju Jugoslaviju, dakle jedno si državu stvarao, a proganjao si Hrvate i ljude samo zbog drugačijih shvaćanja slobode, više ne možeš biti ministar u vladi u novoj demokratskoj Hrvatskoj, jer to je nepravedno prema žrtvama. To je jedno moralno pitanje. Iako nama, gospođo Branka, nama ne samo da treba lustracija, mi da bi ozdravili kao Hrvati, kao hrvatsko društvo, nama treba dekomunizacija
i dejugoslavizacija. A što ćete, mi odgovoriti, ne meni, nego onima koji kažu da je Tuđmanov, evo vi kažete, volite lik i djelo našeg prvog predsjednika Republike Hrvatske, što ćete odgovoriti onima koji kažu, ako ništa drugo, Tuđman zaslužuje, dakle njegovi kritičari, ako ništa drugo, Tuđman zaslužuje veliko priznanje kako je uopće u takvim uvjetima lijevi i desni, ova ideologija, ona uspio stvoriti državu. To je genijalno. To je samo mogao Zagorac koji je izašao iz šinjela Josipa Broza, koji je prošao... Joze mafioze, kako vas je to stajalo? Koji je prošao sve antidemokratske škole i kojega su Srbi do kraja osvijestili. On je zaista bio iskreni hrvatski nacionalist u najpozitivnijem značenju riječi. I što god vrijeme više odmiče, Tuđmanu povijest daje za pravo. I jedino ovom, bez obzira, ja sam bio vezan uz Marka, ali Marko, ni Gotovac, ni nitko od nas ne bi uspio ono što je on. Naime, njemu treba dati Nobelovu nagradu za kemiju. Za kemiju od kakvog je materijala napravio državu. I što god vrijeme više odmiče, povijest mu daje za pravo. Pa vidite vi, do dana današnjega toga on je ne umiru. Manolić se ženi u 96. godini. Boljkovac u 102. On su u kometu zalemi. Žive vječno. Prema tome, dakle, Bog je htio da imamo dvojicu Franja, kardinala Franju Kuharića, da imamo Franju Tuđma i da imamo Ivana Pavla II. Koji je za nas tako lijepo rekao: Hrvati su neuništiv narod. Hrvat nikad pokleknuti neće. Hrvati su narod nade. A ja kažem, Hrvat kleči samo u crkvi kad se Bogu moli. I neće. I zato čuvajmo tu nadu, tu ljubav, taj zanos, tu energiju koju smo imali 90. Istina, hrvatski čovjek je deprimiran, razočaran, prevaren. Desilo se puno toga što nije dobro. Otiče stvari u krivom smjeru. Privatizacija je pretvorba. Ali imamo okvire svoje države. Eksterijer je tu. Treba sad interijer srediti u redi. Treba Hrvatsku u diplomaciji, hrvatsku politiku moraju voditi ljudi koji je vole više od vlastitog džepa, koji je nose u srcu. A da ne kažemo više od vlastitog života poput vas. Idemo mi sada na sljedeći upit. Knjigu ste napisali 2012. Je li ona 2012. izašla? Knjiga je 2012. A ona je danas aktualnija nego ikada. Kakve su reakcije bile za ove 4 godine? Pa bile su, recimo, evo, kardinal Puljić je promovirao u Sarajevu. Da, to smo doktor vidjeli. Ratko Perić u Mostaru. Doktor Ratko Perić u Mostaru. Biskup Vlado Košić je recenzent ove knjige u Sisku i Zagrebu. Biskup Mrzljak Varaždinski u Varaždinu. Dakle, doživa je vrlo pozitivne kritike. Istina, nekako stigljivo, ali našla je svoj prostor medijima, tako da i ekipa s televizije bila fascinirana i išli su da snime film po toj knjizi Čovjek i njegova sjena. Pokojni Krsto Papić je želio raditi film po toj knjizi, veliki film, ali evo, pokoj mu dušio, on je otišao. Naravno, za to treba ogroman novac. A zaista ja sam bio vođen, evo, ja sam jako tužan što Njemačka provodi ilustraciju, a Hrvatska zato nema političke volje. Tužan sam da nakon 26 godina vi ne možete niti ja doći u arhiv i dobiti svoj dosije što je Udban. A to bože, poražen je boljševičko-komunistički režim. Hoće li to ispraviti sada ova najnovija inicijativa Mosta da se otvori arhiv? Je li to iskrena namjera? Što mislite? Nisam siguran, iskreno bojim se da će i to rasplinuti, jer znam ekipu koja bi to trebala voditi. Evo, nekog od nas hrvatskih robijaša nisu pozvali, niti nas hoće uključiti. Ja bi tako rado volio sudjelovati u toj priči o suočavanju sa Hrvatskom. Bez mržnje, Sine Ira je studio, bez ikakvog progona, ne s ciljem da se njih zatvara i proganja kao što su oni činili nas, nego samo da se hrvatski narod oslobodi istinom i da se sazna istina i da se otvore mrakovi o kojima hrvatski narod nije imao pojma. Kad će to doći, gospodine Kovačeviću, jer nedavno gostujući u ovom istom studiju gospodin Roman Ljeljak, ne moram sada obrazlagati tko je, da, što je, znam, ali dobro, tako, mi smo prijatelji. Da, kad je rekao jedan podatak,
da je vjerojatno, on kaže vjerojatno, više od 40% sad hrvatskog naroda u Hrvatskoj uvučen u neku ruku u tu priču o udbi, od sudbi, o udbi zapravo da su oni potomci. Da. Pa. I da imaju bil neki barem i mali interes da se zastupaju. Ostavi to po strani. Koga interesira prošlost? Naravno. Jer oni kažu u Hrvatskoj ne treba lustracija. A šta treba Hrvatskoj? Siromaštvo? Da mladi hrvatski znanstvenici, da mladi hrvatski liječnici, da hrvatska mladost i hrvatska znanost napušta. Gospođo Branka, Hrvatska je u ozbiljnim problemima, prepuštena stradanju, umiranju, nestajanju. Hrvata je prošle godine 16.180 više umrlo nego što se rodilo. Mi imamo svake godine Blajburg. I to su činjenice koje zovu na uzbunu. To je samo jedno drugo. Gospodarski, politički, socijalno, naravna stvar. Nama treba lustracija kao kruh, zrak i voda. Zašto? Jer bez lustracije nema demokracije, bez demokracije nema slobode. Bez slobode Hrvatska je nezamisliva. Nama treba lustracija upravo da gospodarski, moralno ovo društvo ozdravi i da krenemo naprijed kao što su krenule druge zemlje, Poljska, Češka, Slovačka, Istočna Njemačka, koje su provele lustraciju, jer su došli mladi ljudi, obrazovani, neopterećeni hipotekama, stazija, obavještajne službe i prošlosti. To se mora jednom raščistiti. Pa ne možemo mi, udbaške strukture vode hrvatsku diplomaciju, pa smo vidjeli da i naša predsjednica Kolinda nedavno zavapila, kaže pa postoje u diplomaciji ljudi koji nisu htjeli Hrvatsku, koji ne rade dobro za Hrvatsku. Pa naravna stvar, ako je on bio Jugoslaven, jugoslavenski razmišljao antihrvatski, služio je ozi mafiozi i ako 60 godina razmišljao, pa što vi očekujete od njega? Koji je preko noći se presaldumio, ušao u HDZ, da će vam on ovaj... Pa on ne nosi Hrvatsku u srcu. On ne nosi Hrvatsku u srcu. Ja vam sad mogu nabrojiti 28 udbaša imenom i prezimenom od Njemačke, Švedske, Norveške, Danske, koji rade u hrvatskoj diplomaciji, tobože za Hrvatsku, koji su bivši udbaši, koji su državna bezbednost. Da, pa dakle, koncu... nisu bili neki operativci na terenu, jeli, nego su vodili. Pa. Treba li tu praviti zapravo razliku, gospodine Kovačeviću? Imate i generalnog konzola, imate u Tuzli, Ivan Bandić, i on je bio državna bezbednost. Prema tome, dakle, ima li tu, dakle, nije jedini između... on. Kako je, ajte nas posjetite, kako je udba bila zapravo organizirana? Ma, čujte, operativci obični, je li to dobar izraz na terenu, koji su iz različitih razloga pa i pristajali i nisu pristajali da tamo nekoga špijuniraju? A oni su, naime, to je bila policijska država. Dobro. To je bio jedan komunistički totalitarizam. U komunizmu su svi odgovori. Nemate vi pravo da pitate bilo što. Svi su odgovori dan naprijed. Onaj tko pita, taj je neprijatelj države. Moj problem je bio što sam postavljao pitanja i tražio odgovore. Partija je sve, čovjek je ništa. Davno je to rekao Majakovski. To je bit komunizma, to je dakle zločinački jedan sustav. Ili ona čuvena Staljinova, svatko ima pravo na svoje pogrešno mišljenje. Pogrešno mišljenje, tako je. Odnosno, to je svako, nekako najslikovitije. Svako ima pravo da se njegovo mišljenje slaže sa mojim. Ako se ne slaže sa mojim, onda je to pogrešno mišljenje. Zenica, blaže streljanje, tako nestajanje i tako dalje. Dobro, kad vas mediji za ovi protekli godina, kad su vas pitali o knjizi i tako dalje, opet po tom nekom uhodanom receptu, zapravo ovisno od nekih događaja, bilo im je toliko važno vaše poznanstvo sa Šešeljom u zatvoru. Međutim, ja vas neću pitati o njemu, nego ću vas pitati o drugim ljudima koje ste tamo upoznali, s časnim ljudima koji su dijelili vašu i koji su ostali časni i poslije. Je li? Bilo je tu... I Šešelj je u to vrijeme bio, šta je bio? On je, bio je još uvijek častan čovjek. On je u to vrijeme nije zagovarao ove veliku Srbiju i tako dalje. Ma dobro, ja Šešelja znam jako dobro iz zatvora. Mi smo razgovarali o svim postojećim i nepostojećim pitanjima. Ja znam, ima anegdota, ja i pišem u jednome poglavlju tu. Ali bilo je tu časni, kažem, ljudi, krasni, Hercegovine. Bio je Krešo Nižić, Radojko Jurković, Miljenko Pehar, Ivan Turudić, fra Ivan Turudić, koji je bio u novicijatu tada kao mladi fratar, kojemu su, nažalost, montirali komunistički proces pri izlasku, pa su mu dali još jednu robiju, koji je bio izdržao 3 godine robije, pa onda
U tome je problem što nikada vi niste znali da li ćete i uopće hoćete li izaći na slobodu, jer vam je UDBA doizvede tamo, kod njemu su izveli dva, ne želeći vrijeđati nikoga, cigana ili Roma, koji su posvjedočili da je on crtao kukaste u ljevaonci križeve, što nije istina naravno. Ali ovaj cilj je njima, kad vas nisu prevaspitali, kako oni kažu, resocijalizirali, preodgojili, oni vam namontiraju još onoliko prema njihovim potrebama, tako da je strašno bilo u toj zazidanoj, u toj zazidanoj pustoši je bilo teško, u toj bezradosnoj pustoši, a pogotovo za obitelji političkog zatvorenika. Međutim, mi smo bili mladi ljudi, idealisti, koji smo imali svoja uvjerenja, koji smo imali svoje ideale i nama teško nije bilo, gospođo Branka, robijati bez obzira. Je li ovaj fratar ostao živ, molim vas? Jest. On je sad u Italiji. Dakle, nama nije bilo teško robijati, ali jest teško. Obiteljima. Nakon 25 godina gledati vaše progonitelje koji su vas zatvarali, da oni nose okvire vaše Hrvatske koju ste vi sanjali u ljevaonici, cinčaoni, brusionici, u kazamatima, Zenice, Foče, Gradiške, Lepoglave i svi ti mučionica za Hrvate. Volite Bosnu i... Mene su pitali u Doboju, kako sam rekao, da nema za Hrvate razlike između stare i nove Jugoslavije. Ja sam rekao, ima jedna samo razlika. To je u bravama, što nova Jugoslavija ima zatvorske brave novije nego što je imala stara. I šta više. Vi ste htjeli nešto, volite da, Bosnu. Da, rekla sam, volite Hrvatsku, da. Tamo živite, ali volite i Bosnu i Hercegovinu. Naravno. Kako, Hrvati kako, imaju dvije države, pratite, dvije domovine. Kako Bosni... pratite i koliko pratite situaciju u Bosni i Hercegovini? Pa pratim, naravno, jer je to sastavni dio moga bića. Ja, hrvatska sudbina Hrvata u Bosni i Hercegovini i moja sudbina, ja se nikako ne želim odreći, ma kako ona teška bila, kao što se ni majka ne odriče svoga čeda, premda to često, čedo često puta kažnjava njenu ljubav. Ma osjećam stanje kao nepravdu, nisam sretan. Hrvatska politika mora biti konzistentna, mora biti jasna kad su pitani Hrvati u Bosni i Hercegovini, a ona je do sada lutala. Bojim se isa kad bi nekog ozbiljnog pitali što je sa hrvatskom politikom službenom prema Bosni i Hercegovini, da bi dobio odgovor da ta politika luta. A 63% Hrvata podrijetlom iz Bosne i Hercegovine dali su svoje živote u krvi, platili cijenu. I nitko ne voli Hrvatsku kao Hrvat Bosne i Hercegovine. A Bosna i Hercegovina je kolijevka Hrvatstva i Hrvati Bosne i Hercegovine su stariji od Hrvata u Zagrebu. Nažalost, moja Posavina je ostala koja je bila... Dakle, na 8 općina, Brčko, Šamac, Orašje, Gradačac, Brod, Dervente, Odžak i Modrića, koja je hrvatska Baranja, plodna, beričetna zemlja. Što god postavite, posadite, naraste krastovac, luk, što hoćete. Hrvata nema, Hrvat srednje Bosne razočaran, curi i iscurit će, ako se nastave ovi trendovi. Hrvat zapadne Hercegovine je također razočaran, Hrvat zapadne Bosne, Banja Luke, Hrvat iz Cazinske krajine, dakle, teško je, nikada nije bilo teže hrvatsko pitanje nego što je danas, od Berlinskog kongresa danas. Ja bih zato želio da hrvatska politika jednom shvati da su Bosna i Hercegovina i Hrvatska jedna geopolitička, civilizacijska, duhovna, prometna cjelina i da jedna bez druge ne može, odnosno, ako je Hrvatima u BiH teško, ni Hrvatima po zakonu spojenih posuda u Hrvatskoj ne može biti lako. Pa nije uzalud, rekao fra Grga Martić, veliki diplomata hrvatski, još u ono vrijeme, teško domu, bez ljubavi bratske, Herceg Bosni, bez zemlje Hrvatske. Volio bi da hrvatska politika stane onako uz Hrvate BiH kao što su Hrvati u BiH u rovovima, braneći, krvarili i stvarali hrvatsku državu. Evo, to je. Dobro, to je u najkraćem opservacija svega toga. Idemo se mi još vratiti malo na knjigu, iako smo dosta rekli i neizravno, jeli, nevezano za knjigu, ali većina tih stvari u kojima smo razgovarali s ovog zadnjeg, nadam se, da. Je u knjizi. Koliko je zapravo, koliko je važno
ovo što ste vi uradili sa ovom knjigom i koliko je važno da ljudi progovaraju o onomu što su propatili. Tako je. To je silno važno radi povijesti, radi naše djece, radi unuka, radi istine, radi otvaranju mrakova o kojima hrvatski narod nije imao pojma. Mi smo bili u jednom komunističkom režimu, srbo-komunističkom, gdje istina bila pogažena i poražena i gdje niste mogli, gdje je istina bila progonjena, gdje je za istinom raspisana tjeralica. Knjiga je moja više slojevita. U prvom dijelu ja govorim o pomirbi na originalan način. O pomirbi kako je zamišljao predsjednik Tuđman, kako je zamišljam ja i kakva bi trebala biti. Nama je 90. godina trebala pomirba kao kruh, zrak i voda. Tad smo je imali. I predsjednik Tuđman je vrlo pametno, inteligentno okupio lijeve i desne i rekao nije važno tko je lijevo, tko je desno. Osnovno je pitanje tko je za Hrvatsku, tko je protiv nje, jer nam je bila četnička kama pod vratom. I zaista smo ustali svi kao jedan i rekli nikad više Hrvat na Hrvata. No, nažalost, budući da nismo napravili ilustraciju, nama je nakon 95. nakon Oluje potrebna jedno čišćenje, jedna ilustracija zbog hrvatske budućnosti. I sad govorimo o pomirbi na istini. Jer samo će nas istina osloboditi. Spasti, osloboditi. Dobro, da. Dakle, a onda u drugom, tako je, onda u drugome dijelu govorim o pojedincima koji su robijali u zemljičkom kazamatu sa njihovim biografijama, tragedijama, obiteljskim, montiranim procesima, o profesoru Čižeku, jednome vrhunskom pjesniku, filozofu, hrvatskom učeniku i borcu za slobodu koji je bio kidnapiran u jezeru Lago di Como u Italiji, kojem su izbili oko, slomili ruku, o otmici Krunoslava Draganovića, svećenika. To je isto jedna velika nepoznanica u ovoj Bosni i Hercegovini. Nepoznanca. Dakle, da. Ova knjiga je bestseller, thriller, to je prva knjiga ovakve vrste u hrvatskoj publicistici. I u trećem dijelu o čemu govorite. I u trećem dijelu govorim o likvidacijama UDBA, kako je UDBA kokala Hrvate, ko glijene golubove, od Bruna Bušića pokojnog do Stjepana Đurekovića. Evo, vjerujte, u Bosni i Hercegovini puno ljudi ne zna uopće kako važnost Brune Bušića, naravno, kako je likvidiran. Da, to ne o tome to bi je. Se, ja evo, ne znam, ne imamo... Ja imam 10 stranica u mojoj knjizi o njemu. O Bruni Bušiću. A o njemu bi se trebalo 10 sati govoriti. O njemu treba snimati filmove, to je bio koji najveći je to romantični, idealista bio? Najveći, to je najbio... Najveći romantični ljubavnik Hrvatske. Najveći romantični ljubavnik koji je volio Hrvatsku više od samoga sebe. Za kojega zaista vrijedi ona dobiti život, može pjesnik, prorok i sirota, ali ljubiti Hrvatsku može samo vitez jači od života. To je bio Bruno Bušić. I... A koliko je, gospodine Kovačeviću, bezimeni tih vitezova koji su toliko voljeli? Koji su po 14-15 godina, recimo pokojni Ilija Tolić, je bio osuđen na 10 godina, pa su mu u zatvoru namontirali još 12, 22 godine. Ušao sa 30, izašao iz zatvora sa 52 godine zatvora. To su strašne sudbine. I upravo ja želim te anonimne, nepoznate i nepriznate koji zaslužuju, nisu doživjeli ni moralnu satisfakciju. Ne samo materijal, nisu moralnu satisfakciju. I ova knjiga je moralna ilustracija. Bez zakona ilustracija nama je potrebno jedno moralna, čišćenje. Moralna, rekli ste. Da. Možete li samo, evo ja ću sada to zlouporabiti, vašu nazočnost, vašu elokventnost tu. Godina je 37. Ne, 38. Banovina. Moja mama ima nepunu godinu dana kad joj oca mog djeda Antu, kojeg nisam ni na fotografiji, ne znam kako je izgledao, ubija žandar u Fojnici zato što je zapjevao pjesmu o Mačeku. Ajte mi samo malo pojasnite i to je moja sudbina jeli, koju nosim. Moja mama ostaje iz godinu dana siroče, baka udovica. Što je bilo sporno te 38. godine? Zašto su ubili mog djeda što je zapjevao pjesmu o Mačeku? Je li Mačekova stranka bila zabranjena te 38. Kraljevina, naravno da nije. Kraljevina Hrvatska je, Kraljevina Jugoslavija, je bila velikosrpska tvorevina, kao i Nova Jugoslavija, što je bila velikosrpska tvorevina. Dakle, i Veresajska Jugoslavija i Jalska Jugoslavija su stvorene na gušenju prava hrvatskog naroda. I tako je i pokojni Ante doživio tu sudbinu
38. Jer zaista... Dakle, volio je Hrvatsku državu u to vrijeme više od svoje supruge i djeteta od godinu dana. Pa i sad ako zapjevate Vilu Velebitu, ne mislim sad, nego u ono vrijeme ako se zapjela je Vilu Velebitu, ustani bane, Hrvatska te zove, idete na robiju. Zavisi od vašeg intelekta, intelektualnih spoznaja, vaše naobrazbe, što ste obrazovaniji, što ste... više jezika govorite, što ste veći intelektualac, dobijate veću tarifu i dobijate veću kaznu. Što sam ja zapravo htjela sada reći? Dakle, može li se reći da ova knjiga poziva sve ljude koji imaju imalo spisateljskog dara? Da. Evo mene prvu, da imam spisateljskog dara. Zašto ne bi stavila na papir? Na bjelinu papira i otimati zaborav hrvatskog žrtvu. Vašeg strica i sve, jer ima djeda, 150 tisuća Hrvata je bilo progonjeno. 150 tisuća Hrvata. I zbog toga vidite, hrvatski idealizam 90. završava 2015. 16. 17. u suicidu. Više od 3000 hrvatskih branitelja je diglo ruku na sebe. Nije ubio ni četnički metak, ni rov, ništa, ali jeste ubijala hrvatska stvarnost. Pa sjetite se hrvatskog idealiste, pokojnog Zvonka Bušića, koji prolazi sve zatvore američke 32 godine za Hrvatsku, dođe ovdje, njegovi ideali se ruše iz dana u dan, padaju u prašinu i na kraju diže ruku na sebe. Hrvatska... Da, njegova udovica Julijen je upravo Hrvatska koja je, gledajte, Hrvatska predstavljala i knjigu nedavno u središnjoj Bosni. Hrvatska najviše te ljubi, to je predivna žena. Hrvatska najviše te ljube oni kojima si maćeha. I to tako je. Tako je. Ali opet reću vam, a što bi mi bez idealista poput Brune Bušća, poput Zvonke Bušća, poput Ante Kovačevića. Što bi bez ti ljudi koji su bili spremni svjedočiti istinu Hrvatskoj kada je njoj bilo najteže. Svi smo mi dali svoj kamenčić u katedrali stvaranja Hrvatske države. Ja sam sretan što je Hrvatska tu, što mogu. Ja znam da ti kičmolomci, kostolomci hrvatskog naroda koji Hrvatskoj je kad mene vide na televiziji da im se smuči kostara, on bi me najradije opet trpali u Zencu, u zatvor. Pa zašto se u inat njima ne vratite na političku scenu? Pa znate što? Prije koliko ste pristupili HSP-u Ante Starčević? Sad ću vam reći, izbori su matematika. Dobro. Politika je nažalost imenica ženskog roda na a to ne bi smjela biti. Onaj ko se u politici bori za moral... Opet nešto na žensko aludirate. U politici ko se bori za moral i etiku, taj nema velike šanse u politici. Politika dokazano kroz povijest. To je dokazano. I što god više vlasti... Na bezbroj vlasti, primjera. Na bezbroj primjera. I što god više... I teško je, znate, biti hrvatski Don Quijote, borce za istinu i očekiva da ćete dobiti... Jer... Evo vidite kako general Glasnović sad mi prolazi kroz medije zato što se bori u Saboru kao neovisni zastupnik za neke stvari o kojima druge šute i prave se da se nisu dogodile i da ih treba zaboraviti. Što se tiče naroda u politici glasačke mašine, Njegoš je prekrasno rekao, pučina je jedna stoka grda, dobre duše kad joj rebra slomiš, u fukare oči osplačine, miš u tikvi što je nego sužanj. Što je čovjek ve slabo živinče, slabostima smo zemlji privezani. Ili naš Kranjčević u Mojsiju, kad kaže narodi su velika djeca, što lako im je igračke kupiti i zato se lažnim prorocima klanjaju. Lažan prorok narodu je uvijek prav. U ovom blatu, u Ilovači, u ovoj političkoj kanalizaciji štakorskoj, teško je se snalaziti čovjeku koji želi dobro svom narodu, hrvatskom čovjeku i svojoj državi. Jednostavno, ali ako ste mogli toliko robijati, toliko podnijeti žrtvu, pa da, zašto se ne bi snalazili tim štakorima, kako kažete? Izašao sam na izbore ispred kao kandidat Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević. Dobio sam preferencijalni glasova više nego sve moje kolege zajedno. Naravno, to nije bilo dovoljno. Ponavljam, izbori su matematika, tehnologija, zanat, prije svega. A i za politiku ne morate vi biti naročito pametni. U politici je najvažniji tajming.
ne morate biti naročito. Evo, meni ja sam sretan što je se recimo kandidirala Bruna Esih, da će ona taj pravaški desni dio pokret, imaće moj glas i moji prijatelja i zauzet ću se i nogama i rukama da što bolje prođe, ako je moguće, na ovim čestita, dobra Hrvatica, jasna i glasna, pojavno lijepo izgleda. Dakle, ima sve komponente, ima sve majke, žene, Hrvatice, predivna jedna žena. I ja bih želio da takvi ljudi... Ali nije došlo izgleda još vrijeme za takve ljude. Vidite. Ni u Hrvatskoj, a kamoli u Bosni i Hercegovini. Vidite, da, evo, dobro ste rekli. Vrijeme kule ni skotare gradi, vrijeme gradi, vrijeme razgrađuje. Politika nije moralna kategorija, ali ona ne smije biti ni amoralna. Ona mora imati minimum etike, morala. A ponavljam, Hrvatsku moraju voditi prije svega oni ljudi, Hrvate u Bosni i Hercegovini, koji nisu bili Jugoslaveni, koji se nisu potpisivali ćirilicom, koji nisu se deklarirali kao Jugoslaveni do 90. Hrvatsku moraju voditi ljudi koji je vole više od vlastitog džepa, koji je nose u srcu. Stasavaju li takvi ljudi? Imate li igdje viziju da stasavaju takvi ljudi? Mi moramo, evo, upravo na ovaj način, kao što ja radim sa mojom knjigom, odgajati mlade generacije i govoriti im o sustavu vrijednosti koji je nažalost urušen, a na kojemu je nastala država. Ljubav prema domovini, vjeri, obitelji, naciji i svom narodu. Što trenutačno radite, osim što ponegdje dođete kao u Kiseljak, što ste došli promovirati na poziv vašeg prijatelja Ive Mire Jovića? Prevodim knjigu na njemački Čovjek i njegova sjena. Dobro. I želio sam i ranije, ali evo, iz tehničkih razloga nisam uspio. Prevodim je, volio bi da još dok su Perković i Mustač u Njemačkoj, da ona bude prevedena na njemački. A sada pišem novu knjigu Sjene nad Hrvatskom i želim prevesti jednu jako dobru stvar koju sad neću okriti sa njemačkog jezika, ali mislim da će to biti bum ako mi uspije i pođe mi za ruku. Znate, svugdje je problem, ovo je civilizacija Boga novca, Boga mamona, novac je sve. Čovjek je ništa i svugdje vam je problem novaca. Ako ćete objaviti knjigu, ako ćete napraviti doba prevoda, koje hoćete prevesti na njemački, ovo je civilizacija Boga novca, ali ja uvijek govorim mojim prijateljima. Smrtna košulja džepova nema, a sve višnije sve naše korake odbrojao. Nećemo koračati ni jedan manje, ni jedan više, nego onoliko koliko nam je određeno. I ne smijemo misliti samo na ono što nam fali u životu, trebamo biti zadovoljni s onim što imamo. Svi smo mi samo ljudi, bačeni u život, došli goli i odlazimo goli. Prah si bio, I ništa sa sobom ne nosiš. I onaj tko shvati da smrtna košulja džepova nema, baš mi se svidjela, a da je svevišnji sve naše korake odbrojao, ta je postigao mudrost, našao mudrost života. Znanje se može priopćiti, ali mudrost ne. Ono sve što se mislima može misliti riječima, reći zvuči jednostrano, ali mudrost je ta. I mislim da ovdje ćemo steći sigurnost u nemoći koja dolazi. Najbolje da na taj način, da vjerujemo, da činimo dobra djela i da se nadamo i da u našem srcu nema mržnje, nego da ima ljubav za čovjeka. Pa je u ovome kontekstu svim onima koji nas slušaju, koji nas gledaju, svim Hrvatcama, Hrvatima, svim ljudima dobre volje, sretne, čestite, dolazeće uskrsne blagdane. Samo on na Golgoti koji je umro za nas, a bez Golgote nema uskrsnuća, može nam puno pomoći, što bi rekli Slovenci, da premagamo tu sivinu ki leži med upaljem i nobupom, jedan slovenski pjesnik, da prođemo taj mrak koji leži između očajanja i nade. Vjerujemo hrvatski narod i s vjerom u Boga i Hrvatsku, vama, vašim obiteljima, svima koji nas slušaju, želim sretne dolazeće uskrsne blagdane i da nam ostane topla i puna života nada da ćemo ubrzo moći reći Hrvatska i Hrvati BiH, ustanite i hodajte, ali do tada se moramo riješiti lažnog proroštva koje je doživjelo svoj slom i lažnih proroka. Poslije ovoga nemam više ništa dodati, osim dođite nam opet, budite što češće u Bosni i Hercegovini, bilo kojim povodom. Hvala vam najljepša. Hvala vama još jednom, poštovani gledatelji, prijatna noć.